Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Najbolji insan je onaj koga je Allah uputio u vjeru. Dao mu da bude vjernik i dao mu da ima lijepo ponašanje." Znači ovdje već Allah kad nekom da vjeru, dao mu je pa se on muči, pa se bori, pa klanja, pa udjeljuje, pa posti, pa obavlja hadž, onda ti treba lijepo ponašanje. Zbog čega? Da ne bi na onome svijetu otišao, a da ti sve ovo propadne što smo nabrojali. Pazite, propadne ti hadž, daš 4-5 hiljada eura, svi ti troškovi, toliko otprilike to košta, jer tu je put, tu su neke druge stvari, tu su neki troškovi, tamo hedije i tako dalje. I onda čovjek dođe, nema ništa svog hadža. Hem ti potrošio pare, hem ti se umorio, hem ti tamo bilo vrućina, tijesno, sve to, i umjesto da imaš ogromnu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ti izgubiš svoj hadž. Cijelo vrijeme klanjamo, molimo Allaha za uputu, molimo Allaha za onaj svijet, za ljepote. Dođe vrijeme na onome svijetu, nemamo ništa od namaza. Pazite se, kaže Allahov poslanik, pita svoje ashabe: "Znate li ko je propalica? Znate li ko je gubitnik u pravom smislu gubitnik?" Kažu drugovi ashabi: "O Allahov poslaniće, kod nas je gubitnik onaj koji nema novca, koji je propao, bankrot, nema ništa." Kaže Allahov poslanik: "Pravi bankrot je onaj koji na onome svijetu ode sa dobrim djelima. Odeš ti, radio dobra djela, sve super. Međutim, zaboravio si da si na onome svijetu, odnosno da si na ovome svijetu nekoga uvrijedio, nekoga udario, nekoga ponizio, nekoga zakinuo, nekome uzeo njegovo pravo. Pa kad dođeš na onome svijetu, svaki od njih ti traži to što si mu uzeo, to što si učinio prema njemu." Pa kaže Allahov poslanik: "Sve mu uzmu ono što ima od dobrih djela." I na kraju on više nema dobrih djela. Pa onda dođu drugi, kažu: "Gospodar, hoćemo naše pravo." Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Tovarite ga vašim grijesima." Tovarite ga vašim grijesima, subhanallah. Ti se na ovom svijetu boriš da nemaš grijeha, a na onom svijetu tovarite ga tuđim grijesima. Zar nam nisu dosta naši grijesi? Zar nam nisu dosta naši propusti? Još na onom svijetu tovarite ga vašim grijesima. I kaže Allah poslani: to je pravi bankrot, to je pravi propalica. Zbog čega? Sve se vraća ponovo zbog ahlaka, jer je vrijeđao, uznemiravao, udarao, uzimao tuđe pravo, nije ga bilo briga za radnike, zakidao radnike, zarađivao preko njihovi leđa, gledao i na kraju ponovo ga ponizi, istera ga, udari ga, mršne ga, na razne druge načine. I onda čekaj ga na onome svijetu, ko će biti njegov pomoćnik? Allah. Ko će stojati za njega? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pa ćeš vidjet kako se vodi rasprava i kako se uzima pravo, odnosno kako se završava suđenje.